Pokušaj međunarodne zajednice da kroz niz pregovora pronađu rješenje za federaciju kada je u pitanju izborni zakon s domaćim liderima nije uspješno završen. Izetbegović nije bio za dogovor, svaki pokušaj kompromisa izbjegavao, svoje sunarodnjake iz drugih političkih opcija koji su bili spremni na kompromise nazivao je izdajnicima, a nije štedio ni medijatore od Matthew Palmera, specijalnog izaslanika SAD-a, do predstavnika Europske unije za koje je govorio da su pod utjecajem Zagreba. Vidjelo se da lider Bošnjaka neće posustati, a u svemu tome imao i potporu sigurnosnog i obavještajnog aparata koji je korišten u stranačke svrhe, kao i medija koji su stavljali metu svakome tko je odstupao od politike SDA. A zapravo rekao bih da sve datira do onih razgovora o izbornom zakonu, gdje gospodin Izetbegović, to će biti evo sigurno povijest, pamti tu rečenicu kako je vrtio sve u krug, a ja bih rekao da je zapravo izvrtio samoga sebe, vlastitu stranku, i da su svi ostali politički akteri zapravo rekli da ne žele sudjelovati u toj igri, u tome cirkusu koji prave Bakir Izetbegović i njihov vjerni satelit Željko Komšić i DF. SDA je konstantno od nastanka Bosne i Hercegovine upravljala sigurnosnim aparatom, bila je dio vlasti, stoga radikalizacija i prijetnje nisu iznenađenje. Sva ta radikalizacija od strane tih bošnjačkih radikalnih stranaka, u prvom redu SDA i Demokratskog fronta, kao što sam naglasio, proizlazi iz te činjenice da su gubitkom vlasti izgubili nekakve poluge koje su zloupotrebom državnog aparata, sigurnosno-obavještajnih službi i javnih medija stvarali tih 30 godina sliku kako bi se održali na vlasti, kako bi održali svoje političke pozicije. Evo sada kad im je ta pozicija poljuljana, kada su izgubili te poluge koje su zloupotrebljavali na poziciji vlasti, sada im ne preostaje ništa drugo nego da idu u potpunu radikalizaciju, ali to ne mogu učiniti bez masovnog odaziva naroda. Ja bih rekao da ovih dana svjedočimo jednoj grčevitoj borbi jedne oligarhije koja se bori zapravo na razne načine, medijskim pritiskom, agresivnim medijskim narativom, crtanjem ljudima mete na čelo, samo kako bi ta jedna mala oligarhija ostala na vlasti nakon ovih 25-30 godina i koja vidimo dokle je dovela Bosnu i Hercegovinu praktički na rub raspada. I ovih dana zapravo svjedočim evo kako se crta meta na čelo, dakle, i Kristijanu Šmitu, visokom predstavniku, i američkom veleposlaniku Marfiju. Mršić je mišljenja kako SDA neće posustati najavljuje još veću radikalizaciju javnog mijenja preko medija koji su bliski stranci Demokratske akcije. Ja bi tu ostavio otvoren prostor možda za čak i neke radikalne poteze koji bi mogli doći. Pogotovo to utemeljujem na posljednjim izjavama veleposlanika Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini, Michaela Murphya, jer mislim da je dao jedan značajan signal pogotovo prema stranki Demokratske akcije, no u svakom slučaju mislim da se stranke trojke, odnosno smorke na drugoj strani HDZ-a, BiH pa i SNSD-a moraju pripremiti čak i na gore scenarije, jer jednostavno evo od ove stranke Demokratske akcije može se svašta očekivati. I samo se mogu nadati da zapravo cijeli ovaj agresivni medijski narativ da neće toliko utjecati, odnosno da će povući što manji dio bošnjačkog naroda za sobom, jer zaista ovaj put koji su trasirali SDA Bakira Izetbegovića i DF Željka Komšića, to je zaista jedan put u propast. Mršić i Mikulić napominju kako nije slučajno da bivša ministrica vanjskih poslova Bisera Turković svoj posljednji sastanak je održala s ministrom vanjskih poslova Islamske Republike Iran, i SDA jasno pokazala da euroatlantske integracije su samo dio retorike ove stranke, a čiji je dugoročni cilj stvaranje unitarne bošnjačke države utemeljene na vrijednostima poput Irana.